Duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Riječi koje sam vam govorio, duh su i život su. Ovaj citat iz Ivanova evanđelja geslo je biblijskog bdjenja, čitanja Biblije od početka do kraja, koji se 5. godinu u nizu održava u Novoj Gradiški. U prošli petak u Novogradiškoj župi bezgrešnog začeća Blažene djevice Marije 5. godinu u nizu započelo je korizmeno biblijsko bdjenje, čitanje Biblije od početka do kraja. Tada načini Gospodin Bog čovjeka od zemaljskog praha i udahnu mu u lice duh života. Tako posade čovjek živo biće. Voditeljica biblijske zajednice u Novogradiškoj župi kaže da ju čitanje Biblije posebno ispunjava. Rado se prisjeća jedne misli o toj knjizi nad knjigama voditelja brojnih seminara za duhovnu obnovu Tomislava Ivančića. Ako ne čitaš Bibliju jedan dan, to ćeš ti osjetiti. Ako je ne čitaš 2 dana, to će osjetiti ljudi oko tebe. Ako ne čitaš 3 dana, tvoja će duša zaplakati. A koliko ima rasplakanih duša danas? Biblijskim bdjenjem Novogradišćani žele poruke iz Biblije, odnosno Božju riječ, što više približiti vjernicima. I zapravo izvor naše vjere jest riječ Božja. Osjećamo tu Božju blizinu i nastojimo, dakle, od te blizine Božje živjeti. Jer što više upoznajemo Boga, tim više upoznajemo sebe i svijet u kojem živimo. Najvažnije je, kažu, da ljudi biblijsku riječ Božju žive kroz svoju vjeru, da ju svjedoče u svakodnevnom životu. Nastojim uz Božju pomoć ono što čitam ili što navještam svojoj djeci u školi, vjeroučenicima, nastojim to svojim životom i primjerom pokrijepiti, da im bude uvjerljivo, da im bude vjerodostojno. Biblijsko bdjenje u Novogradiškoj župi završit će večernjom misom u srijedu i blagoslovom Biblije.